Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam govoriti o najčešćim uzrocima bolova u leđima, zašto nastaju bolovi u leđima, koji su rani simptomi oboljenja leđa. Čak ću vam na kraju emisiji dati puno prirodnih lijekova koji to preveniraju i sprečavaju nastanak jednog od ovih najtežih bolesti modernog čovjeka. Ove današnje informacije će vas jako iznenaditi. Procjenjuje se da do 80% odraslih doživljava trajne simptome bolova u leđima tijekom svoga života, a deseci miliona osoba diljem svijeta svaki dan sa ovim stanjem žive. S obzirom na visoku stopu prevalencije, bol u donjem dijelu leđa je vodeći uzrok invaliditeta u svijetu. Jeste čuli ovo, moji dragi gledatelji, za Boga miloga? Bolovi u leđima su jedan od vodećih razloga ili broj jedan razlog invaliditeta. I danas 80% osoba kad tokom svog života imaju kronične bolove u leđima. Šta mi to pogrešno radimo kada imamo kontinuirano bolove u leđima i kada se skroz liječimo? Kvaka vam je u svemu tome, moji dragi gledatelji, da se svake godine gomilaju stotine milijardi eura, dolara diljem svijeta samo na osobama koji imaju bolesna leđa. I onda malo vodite računa kako vi liječite bolesna leđa, pa nikada niste zdrava osoba. Ono što možemo reći, oko polovice svih radnika prijavljuje povremene probleme sa leđima svake godine, što dovodi do toga da izuzetno veliki broj osoba, specijalno sa teškim fizičkim naporima, ima bolesna leđa. I to su studije najnovije, 50% osoba sa teškim fizičkim poslovima imaju bolesna leđa i idete sa bolesnim leđima raditi. I ta bolesna leđa ne moraju trajati 365 dana u godini, oni se mogu javiti u intervalima svako malo, ali situacija s vremenom najčešće bude sve gora i gora. Kako bol u donjem dijelu leđa utječe na ljude? Bol može varirati od blage do jake, ovisno o uzroku, trajanju neliječenog stanja i cjelokupnom zdravlju osobe. Dok svi dobni uzrasti mogu biti osjetljivi na bolove u leđima, najteže simptome obično razvijaju srednjovječne i starije osobe, osobito one osobe sa prekomjernom tjelesnom težinom. Prekomjerna tjelesna težina je pandemija u cijelome svijetu i mi danas jako dobro znamo da osobe nakon 40-50 godina pa nadalje situacija sve gora i gora i rapidno uništavate svoja leđa. Reći ću vam zapravo zašto je to tako. I muškarci i žene podjednako pate od bolova u leđima, no neka istraživanja pokazuju da žene češće doživljavaju ponavljajuće simptome. Najveći rizik imaju odrasli sa prekomjernom tjelesnom težinom koje ne vježbaju. Učestalost bolova u leđima doseže vrhunac u 30-ima, a raste sve do 60-65. godine. Bol u donjem dijelu leđa jedan je od glavnih uzroka propuštenih radnih dana i posjeta liječniku, dok 8,2% osoba kontinuirano pati od teških kroničnih poteškoća. Čak 8,2% osoba ima teške kronične bolesti leđa i to je sasvim normalno, jasno u modernom načinu života. Simptomi bolova u donjem dijelu leđa možemo reći da se bol u leđima može manifestirati na različite načine, ovisno o uzroku i intenzitetu. A uobičajeni simptomi uključuju osjetljivost i bol koja se širi iz donjeg dijela leđa prema bedrima i može biti izraženija pri hodanju, vježbanju ili stajanju. Daleko najučestaliji problemi kad gledamo cijela leđa bit će bolovi u donjem dijelu leđa, odnosno bolesti donjeg dijela leđa. Otprilike 70 do 80% osoba ima bolesti u donjem dijelu leđa, pa onda ostatak će biti ili vrat ili torakalni dio kralježnice. Kad imate bolest u donjem dijelu leđa, najčešće imate nešto što se naziva išias ili išialgija, koja je pritisak na upravo taj korijen živca u donjem dijelu leđa. On izlazi iz 5 razina donjeg dijela leđa, u lumbalnim kralješcima, i kada god imate nešto što se naziva hernijacija, artrotske promjene u leđima, oni pritišću te živce i onda imate bolove, otekline, trnjenje, žarenje, peckanje koje putuje u koljena, kukove i spuštaju se skroz dole prema stopalima. Što je simptomi se spuštaju od donjeg dijela leđa više niz noge i imate trnjenje, žarenje, bol u stopalu, znači da je situacija kritična. Isto tako možemo reći, javljat će se ukočenost i smanjen raspon pokreta, što može otežati savijanje, penjanje i podizanje predmeta. Jutarnja ukočenost i nelagoda pri buđenju su česti simptomi. Teškoće pri dugotrajnom stajanju ili pogoršavanje boli pri tome. Nelagoda kod sjedenja, osobito u području trtice. Slabost mišića i osjećaj težine u donjem dijelu leđa i bedrima. Oštri bolovi,
se mogu isto tako dogoditi u nekim osobama kad imaju nekakvu težu ozljedu pa imate na katastrofalne simptome odmah. Ali u najvećem broju slučajeva, moji dragi gledatelji, vaša bolesna leđa će se manifestirati dugog niza mjeseci i godina. I opet sve krećemo sa izuzetno lošim načinom života, lošim liječenjem i dolazimo do teških faza oštećenja. Ovisno koji dio leđa je oštećen, tamo ćete imati simptome. Kad imate problema sa vratnim dijelom kralježnice, imat ćete bolove, trnjenje, ukočenost i slično koje će putovati u ruke, niz ruku i zadržavati u prstima šake. Tu će biti problemi sa vratnim dijelom kralježnice. Problemi sa prsnim dijelom leđa će vam stezati bolove, upale, trnjenje, žarenje prema prsnom košu. Dakle, imate problema sa torakalnim dijelom, to je središnji dio leđa, imat ćete probleme između lopatica i prema prsištu, a kao što sam napomenuo, kad imate problema sa donjim dijelom leđa, kukovi, nadkoljenica, potkoljenica, stopalo, trnjenje, žarenje, bolovi, otekline, ukočenost, to su sve simptomi problema sa leđima. Najčešće problemi će biti radi artrotskih promjena i radi pritiska na upale živca. I to najveći broj osoba potpuno pogrešno liječi, jer se to nikada ne liječi niti tabletama, niti anekcijama, niti kiropraktikama, niti natezanjima, niti, operacijama. To morate rješavati ako mislite riješiti trajno i sigurno zdravim načinom života i prirodnim lijekovima. Ja vam bojim nekoliko savjeta. Najpoznatiji dodaci prehrani sa protuupalnim i analgetskim svojstvima će biti riblje ulja. Uzimajte 2000 mg dnevno. Bogata omega-3 masnim kiselinama koje imaju snažna protuupalna svojstva pomažu u smanjenju kronične upale povezane sa bolovima u zglobovima i mišićima. Pa druga pretpostavka će biti da uzimate kurkumu 1000 mg dnevno. Kurkuma sadrži kurkumin koji je snažni protuupalni spoj. Ima učinke protiv starenja i smanjuje bol povezanu sa upalom. Kurkumin se bolje apsorbira kada ga konzumirate sa crnim paprom ili piperinom, jer povećava njegovu bioraspoloživost. Uzimajte proteolitičke enzime, 500 mg 3 puta dnevno. A tu mislim nešto što se naziva bromelain i nešto što se naziva papain. Imate kupiti dodatak prehrane koji se naziva bromelain i papain. Imaju mnoge zdravstvene blagodati, a jedni od onih blagodati će biti pomoć artrotskim promjenama, bolovima u leđima. Ekstrakti od ananasa i papaje. Znanstveno dokazani savršeni prirodni lijekovi. Možete koristiti nešto što se naziva MSM, MSM ili metilsulfoni metal. To je poseban sumporni spoj koji je ključan za zdravlje vaših leđa. Onda imate nešto što se naziva glukozamin sa hondroitinom. Isto krasan prirodni lijek koji može pomoći kod bolesnih leđa. Isto tako redovito koristite magnezij zajedno sa kalcijem i to najčešće uzimate od 500 do 1000 mg dnevno i jedan mineral koji se naziva bor ili na engleskoj verziji boron je stravično bitan za zdravlje vaših leđa. Ono što vam želim reći na kraju, moji dragi gledatelji, postoji stotine prirodnih lijekova koje ja sigurno znam jer na taj način liječim moje pacijente, koji liječi uzrok vaših problema. Liječi artrozu, liječi bolesne upaljene živce bez nuspojava. Liječenje tabletama, injekcijama, operacijama su situacije kada vama značajno se može pogoršati situacija, jer uzimate sa lijekovima nuspojave. To su takozvani lijekovi i vi dobite 100 nuspojava. Nuspojave mogu biti nesanica, pretilost, bolesti jetre, bolesti bubrega, bolesti srca, 300 drugih problema. Sve nuspojave moguće imate napisano onim lijekovima kojim pijete. Samo što to nitko ne čita jer mislite da vi trebate biti bolesni cijeli život. Nevjerojatno. Svi želimo biti bolesni, svi pijemo lijekove 10-20 godina, katastrofalno se osjećamo, ali mi mislimo da je to normalno stanje, biti skroz bolestan i piti 10 lijekova dnevno. A ja ću vam reći, moji dragi gledatelji, zdrava osoba ne pije lijekove, nema bolove, nema upale, teškoće i slično. Poanta je, nažalost, danas, jer smo mi se počeli miriti s time da smo skroz bolesni. I skroz pijemo lijekove, tako moji dragi gledatelji, super situacija. Ono što hoću reći, uzimajte ove prirodne lijekove i još ću vam samo reći jednu informaciju za kraj. Morate znati da vas svi varaju, apsolutno svi na svakom koraku, specijalno se nenormalne novci zarađuju na vašim bolestima. To svi koji imaju veze sa liječenjem bolesti i da nikada niste zdravi, dakle zarađuju od vas. Svih mogućih industrija i ostalih stvari što sam puno puta pričao, međutim, puno puta sam napomenuo, a vi opet nasjedate na jednu te istu stvar. Svi takozvani prirodni lijekovi nisu isti prirodni lijekovi. 99% proizvođača takozvanih prirodnih lijekova kao što je MSM, bromelain, papain, magnezij, kalcij, riblje ulje, sve ostale situacije što sam nabrao su loše kvalitete. Hvala Bogu, na našoj planeti Zemlji postoje kompanije koje proizvode vrhunske dodatke prehrani, a vrhunski znači 100% organski prirodan proizvod
koji je onda u najčišćoj prirodnoj formi. Oni najčešće stavljaju opet u takozvane prirodne lijekove hrpa tih katastrofa koja im ništa ne pomaže. Onda vama podmeću putem reklama u dućanima, u ljekarnama, gdje god se nađete, vi kupite glukozamin i hondroitin. I onda ništa ne mijenjate u životu, pijete loš prirodni lijek i onda kažete meni to ništa ne pomaže. Pa je sasvim jasno da vam ne pomaže. Zato vam treba stručna medicinska pomoć, jer vi u najvećem broju slučajeva ne znate se sami liječiti. Ne znaju ovi koji vas liječe, liječili ste se kod 100 liječnika, doktora, ne znam kako se već nazivaju i svaki put vam je sve lošije i lošije. I onda vi jadni sami pokušavate nešto liječiti, morate pronaći osobu kojoj vjerujete, koje znate da ima znanja i iskustva i koja će vam dati šansu da se to liječi kako treba. Ja vam, rekao sam vam, 25 godina radim sa bolesnim leđima, ovo sve što vam pričam govorim iz mog iskustva. Znate što je najgore, moji dragi gledatelji? I onda svi dođete kod mene u moju ordinaciju kada je najgore od najgorih zadnje faze bolesti. I onda počnete vjerovati kao da postoji zdrav način života i prirodne lijekove. To je nevjerojatno. Evo to vam govorim stvarno iz osobnog iskustva mojih pacijenata. Ja sada da postavim 100 osoba sa bolesnim leđima u moju ordinaciju. 99% njih će uvijek tražiti loš način života, prirodne lijekove, injekcije, operacije, kiropraktike, natezanja i slično za liječenje bolesnih leđa. A kad kažete jednoj osobi, možda jedna osoba će reći ajde ja ću pokušati živjeti zdravo i uzimati prirodne lijekove. Nitko ne vjeruje prirodnim lijekovima, zato što je na nama to ukorijenjeno da mislimo da zdrav način života i prirodni lijekovi su nešto loše, a kemijski lijekovi loš način života je nešto savršeno za naše zdravlje. Zato što onda se malo probudite, moji dragi gledatelji, ta situacija apsolutno nije takva. Nikad više bolesnih osoba nije bilo u svijetu. Nikad više nije bilo bolesnih osoba sa bolesnim leđima. Nikada. I projekcije su abnormalno katastrofalne. A sve u tome ima u istome loš način života, loša prehrana, nekretanje, pretilost, kemijski lijekovi i sl. I to radi praktično svako. Nažalost, veliki broj vas ne shvaća da je jednostavno živjeti zdravo i unositi prirodne lijekove, ali meni dan danas, eto nakon 25 godina, ništa to nije jasno. I onda dođete u moju ordinaciju, kada je sve otišlo, da ne kažem gdje, i nikakve pomoći niste dobili kod 10, 15, 20 doktora i onda hoćemo sve liječiti u 5 minuta. Ja sam puno puta mislio u mojoj ordinaciji i kažem mojim pacijentima, dođete svi kod mene kad su zadnje faze najgorih bolesti. I onda želite da vas ja čarobnim štapićem udarim u ordinaciji kao Harry Potter i da vama sve bolesti nestanu. Samo tako, neće to ići, nažalost, moji dragi gledatelji, ali tu smo gdje smo. Ovo su moje informacije za sve vas koji imate bolesna leđa i koji se hoćete prirodno, sigurno liječiti, nadam se da sam pomogao. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.